Pozdrav svima. U današnjem dijelu Fitness Academy reći ćemo ponešto o karnitinu, koji većina nas poznaje kao spaljivač masti. No znate li koje su njegove ostale prednosti za sportaše i iz kojih se izvora može dobiti? Odmah na početku treba reći da se L-karnitin pojavljuje u našem tijelu prirodno, te je sintetiziran iz aminokiselina, lizin i metionin. Bez obzira nastojite li izgubiti masnoće ili dobiti mišićnu masu, L-karnitin je u oba slučaja odličan dodatak prehrani. Glavna uloga L-karnitina u tijelu je osiguravanje mitohondrijskih funkcija i proizvodnja energije. U stanicama pomaže u prenosu masnih kiselina u mitohondrije, gdje se pretvaraju u energiju. Oko 98% karnitina u tijelu nalazi se u mišićima, ali značajna količina nalazi se u krvi i jetri. L-karnitin je standardni biološki oblik karnitina koji se prirodno nalazi u ljudskom tijelu, u jelu i suplementima, no poznata nam je više vrsta karnitina. Prvi tip karnitina je njegov neaktivni oblik D-karnitin. Upravo taj oblik može uzrokovati njegov nedostatak u ljudskom tijelu, apsorbirajući i druge korisne oblike karnitina. Drugi oblik karnitina je takozvani acetil L-karnitin. Ova vrsta karnitina jedna je od najučinkovitijih oblika za aktivnost mozga. Acetil L-karnitin se osobito koristi u liječenju neuroloških bolesti, kao što je primjerice Alzheimer. Treći najpoznatiji oblik karnitina je propionil L-karnitin. Ovaj oblik karnitina pogodan je za probleme vezane uz cirkulaciju krvi, kao što je na primjer takozvana periferna vaskularna bolest ili visoki krvni tlak. Njegov blagotvorni učinak leži u stvaranju dušikovog oksida koji poboljšava cirkulaciju krvi. L-karnitin, L-tartrat, najrašireniji oblik karnitina, osobito u dodacima prehrani, zahvaljujući svojoj sposobnosti da se brzo apsorbira. Doprinosi ubrzanju oporavka i uklanja mišićni umor. Također služi kao učinkoviti spaljivač masnoće. Prijeđimo dakle na učinke karnitina i razloge zbog kojih ga niti jedan sportaš ne bi trebao izostaviti iz svojih suplemenata. Mršavljanje i L-karnitin. Valjda svatko od vas zna za ovaj spoj, no recimo kako L-karnitin zaista djeluje na gubitak tjelesne težine. Jedno od najzanimljivijih i najrecentnijih istraživanja bavilo se time kako L-karnitin može poboljšati sportske performanse. U studiji ovog istraživanja koju je proveo Medicinski fakultet u Nottinghamu, jedna je grupa sportaša uzimala 2 grama L-karnitina zajedno s 80 grama ugljikohidrata s visokim glikemijskim indeksom odmah ujutro, a zatim 4 sata nakon toga tijekom 24 tjedana. Druga skupina sportaša uzimala je samo ugljikohidrate. Utvrđeno je da su tijekom bicikliranja sporim intenzitetom sportaši koji su uzimali L-karnitin spalili za 55% manje glikogena, dok su povećali svoju sposobnost sagorijevanja masti za 55%. Tijekom visokog intenziteta bicikliranja, sportaši koji su koristili L-karnitin imali su nižu vrijednost mliječne kiseline koja uzrokuje upalu mišića. Također se povećala razina kreatin fosfata, koji je jedan od osnovnih gradivnih jedinica ATP-a. Istraživanja su pokazala da suplementacija L-karnitinom podržava učinak takozvanog faktora rasta IGF-1, koji služi za povećanje rasta mišića. Odlična je vijest i to da možete unositi ugljikohidrate bez dobivanja dodatnih masnoća. Britanski istraživači otkrili su da sportaši koji su uzimali L-karnitin i unijeli 640 kalorija više iz brzo probavljivih ugljikohidrata tijekom svoje prehrane, nisu dobili nikakve dodatne masnoće. S druge strane, sportaši koji nisu koristili L-karnitin dobili su više od 2 kg tjelesne masti. U mnogim istraživanjima izvođenim na ljudima, dnevne doze L-karnitina od 1 do 2 grama pokazale su značajno smanjenje oštećenja mišića, osobito nakon izazovnih treninga. To znači da se mišićno tkivo brže oporavilo. Također se pokazalo da L-karnitin ublažava bolove u mišićima, a najbolje od svega je to da je ovo istraživanje provedeno na zdravim aktivnim ženama, a ne na miševima. Međutim, istraživanje provedeno na malom uzorku ljudi izvijestilo je da suplementacija L-karnitina može povećati rizik od ateroskleroze. No upravo način na koji je bilo izvedeno i pripremljeno kasnije je bio kritiziran od strane mnogih vodećih znanstvenika. Znanstvenici su ukazali na druge studije u kojima je sudjelovalo više sudionika, pokazujući da suplementacija L-karnitinom smanjuje rizik od kardiovaskularnih bolesti.
Prednosti L-karnitina koje utječu na fizičku izvedbu nisu povezane samo s sposobnošću poboljšanja sagorijevanja masti i smanjenjem iskorištavanja glikogena, već i s poboljšanjem cirkulacije krvi, a time i poboljšanjem prokrvljenosti mišića. Poboljšanje cirkulacije krvi znači da potrebne hranjive tvari i hormoni tijekom vježbanja dođu upravo tamo gdje ih vaše tijelo treba. Pitate se pa kako to onda funkcionira? L-karnitin smanjuje oštećenje dušičnog oksida u tijelu. Također povećava aktivnost jednog od ključnih enzima koji se nalazi u dušikovom oksidu u našem tijelu. Povećana razina dušikovog oksida u krvotoku ne samo da povećava energiju tijekom treninga, već i pomaže ubrzati regeneraciju mišićne mase. Sveučilište u Connecticutu otkrilo je da L-karnitin može povećati razinu receptora za testosteron, također poznatih kao androgeni receptori, a nalaze se u mišićnim stanicama. Upravo taj faktor pozitivno utječe na količinu spermija i njihovu kvalitetu. Osim toga, što se više receptora nalazi u vašim mišićnim stanicama, to se više testosterona može vezati za njih, što istovremeno stimulira i rast mišićne mase te performansi snage. Studija koju su proveli talijanski znanstvenici pokazala je da je L-karnitin bio učinkovitiji od terapije testosteronom u liječenju disfunkcionalne erekcije. To može biti i zbog činjenice da L-karnitin povećava razinu dušičnog oksida i tako poboljšava spomenuti protok krvi u mišićima. Pokazalo se da razina L-karnitina u ženskom tijelu smanjuje tijekom trudnoće, ali nije objašnjeno što uzrokuje ovo smanjenje. Međutim, nove studije upućuju na to da je to posljedica smanjene razine biosinteznih karnitina koja može biti uzrokovana niskim razinama željeza u ženskom tijelu. Studija je pokazala da je L-karnitin koristan u mršavljenju nakon poroda, potiče zdravlje kardiovaskularnog sustava i povećava razinu plazme koja se tijekom trudnoće smanjuje. Također, osobe s dijabetesom tipa 2 mogu imati koristi od suplementacija karnitinom. Uzimanje L-karnitina može pomoći dijabetičarima da povećaju oksidaciju glukoze, njezino skladištenje, kao i sam unos glukoze. Osim toga, L-karnitin poboljšava osjetljivost na inzulin, koji se pojavljuje kod mnogih bolesnika s dijabetesom tipa 2. Istraživanja su pokazala da sve imunološke stanice primaju malu dozu L-karnitina, koji im je neophodan za opskrbu energijom koja se koristi u obrani od virusa ili bolesti. Također je otkriveno da L-karnitin može brzo promijeniti aktivaciju imunoloških stanica, što dovodi do poboljšanja imunoloških reakcija organizma. L-karnitin pomaže u radu pojedinih funkcija mozga i također povećava transmisiju sinaptičkog živca u mozgu, što podržava poboljšanje pamćenja te kapacitet mozga. Sada kada znamo o učincima i koristima koje L-karnitin donosi našem tijelu, reći ćemo nešto više o izvorima iz kojeg možemo dobiti sam L-karnitin. Prirodni izvori s najvećim sadržajem L-karnitina u 100 grama uključuju goveđi steak, kuhana mljevena govedina, mlijeko, namaz bakalarom, kuhana pileća prsa, sladoled, čedar, integralni kruh, kuhane šparoge. Međutim, L-karnitin je također dostupan u obliku prehrambenih dodataka koji su vrlo popularni. Nalazimo ga u obliku tekućine, praha ili tableta. L-karnitinski šatovi također su revolucionarni oblik koji možete pronaći u našoj web trgovini. A koja je preporučena dnevna doza L-karnitina? Doze bi se trebale kretati u rasponu od 500 pa do 2000 mg dnevno. Zanimljivo je da se može kombinirati na primjer sa sinefrinom koji također podržava sagorijevanje masti. Vjerujemo da ste u današnjem dijelu Fitness Academy saznali sve potrebne informacije i još pokoje zanimljivosti stvari o L-karnitinu. Kako je vaše iskustvo s L-karnitinom? Koristite li ga? Napišite nam svoj odgovor u komentaru i ako vam se video svidio, podržite ga dijeljenjem.